Kako smo i najavili, danas je podeljenje za lična dokumenta radilo i radi još uvijek do zatvaranja biračkih mjesta od 7 do 7 u dvije smjene. Danas je izdato 10 ličnih karti, jedan pasoš i jedna vozačka, 4 obavještenja o prebivalištu. Bilo je više zahtjeva za obavještenja o prebivalištu, međutim uočeno je da su nevažeći lični dokumenti kao i to da nisu stigle lične karte i nisu im mogli izdati. Mi smo očekivali da će biti više zahtjeva, tako da smo je rasporedili u dvije smjene, ali evo, zaista proteklo je mirno i znači nije bilo dosta zahtjeva.